Pored samog ulaza u ledenički grad na sjeverozapadnoj strani nalazila se župna crkva Svetog Stjepana. Nažalost, danas su od nje ostale samo ruševine, te je zatrpana građevinskim materijalom. O crkvi Svetog Stjepana arheolog Ranko Starac navodi sljedeće: današnje stanje crkve koje vidimo žalosno je i nije odavno. Crkva je zadnji puta obnovljena pred Drugi svjetski rat i bila je u funkciji. Obnovljena je na nesretan način, kao što je puno vinodolskih crkava u najboljoj namjeri obnovljeno, tako da je na polu obli svod ili bačvasti svod, kao što je dijelom u ovoj crkvi nad prezbiterijem postavljena betonska ploča, odnosno dvostrešni krov od lijevanog betona. Naravno bez armature. Na kameni svod je pritisnut beton koji je zaglađen. Tijekom desetljeća vrijeme je radilo svoje. Crkva je iza rata definitivno napuštena. Nitko je nije popravljao, održavao, te je korijenje stabala i biljaka ulazilo u fuge. Jedne zime za jedne bure i velike hladnoće 1988. godine čitava crkva je srušena u jednome trenutku, jednome dahu. Ne samo da je srušena crkva, već se ovdje prema moru ispod nas nalazio i kompletno sačuvan nekadašnji dvostruki ulaz sa dvostrukim gradskim vratima u gradi iz kraja 15. stoljeća koji se također urušio. Ono što je još žalosno je da svi ti silni komadi betona šute nisu očišćeni od 1988. godine do danas. Nije bilo nikakvog pokušaja, ni najmanje akcije da se to kamenje ukloni i da se ovi klesani komadi, polukapitela, nosačatih stupova koji se vide, elementi svoda, da se uklone i spreme sa strane ili da se ovdje napravi lapidarij.